je stav, mi smo povećali plaću ovom uredbom o koeficijentima na nazivima složenosti radnih mjesta usvojena u četvrtak na vladi. S tim su oni ostvarili značajno povećanje plaće, neki više, neki manje, ali toliko bilo u skladu sa zakonskim mogućnostima. Mi sad nastavljamo da granske kolektivne pregovore, sad su baš okretko, evo ušio taj sastanak i pregovarat ćemo sljedeći tjedan, više puta u tjedno po potrebi i na njima je sad da oni iznesu svoje traženje za materijalna prava, a sama uredba kao takva je sad promijenjena će ulaz na vladi, donosi se novi zakon o plaćama u javnim službama do 30.6. što je propisano i nacionalnom planom oporavka i otpornosti, znači to će biti doneseno, nakon toga slijedi izrada dvije uredbe, jedna za javne službe, druga za državne službe. Mi smo uključili i dodatno ćemo još uključiti sve sindikate na izradu ovog zakona i smatramo da će se u izradu novog zakona i novih uredbi rješavati ti problemi. Ne da sad opet otvaramo još jedan put uredbu, a sve novi zakon i izradu ove uredbe to više treba.